O samostalnosti u donošenju odluka. Apsolutno imamo autonomiju u donošenju odluka koje se tiču grada Dubrovnika. To je bio naš jedini cilj i uvjet. Ono što mi želimo jest imati saborskog zastupnika koji će o Dubrovniku govoriti slobodno. Ja sam sačuvao svoju samostalnost i slobodu djelovanja i tvrdim vam da Dubrovnik mora imati neovisne Dubrovčane u Saboru. Ukoliko pripadate nekoj velikoj stranci, vi tu slobodu nemate. Jednostavno ispunjavate ono što vam se reče odozgor i ako to napravite, penjete se na stranačkoj ljestvici prema vrhu. Nemojte misliti da u našem gradskom vijeću sjede ljudi koji zastupaju ono što misle. Oni zastupaju ono što im se zapovjedi. Ja se nikad nisam htio pokoriti zahtjevima odozgor. Ako ste tražili nešto što je protivno mojoj savjesti i uvjerenjima, pa je to i bio osnovni razlog zašto sam, kako mi spočitavaju, navodno mijenjao stranke. Ako nema slobodu djelovanja, bolje da i ne djelujem. Kako KLGB Srđ grad odluke donosi na temelju argumentirane rasprave i dogovora slobodnih ljudi, a ne stranačke poslušnosti, u tom demokratskom okružju osjećam se zbilja dobro i korisno. O Karamarku ste svoj stav izrekli među prvima. Da, upravo tako. Premda je moja odluka da to javno iznesem bila dugo vagana, jer je odmah bilo jasno kamo to vodi, moram priznati da je presudilo kada je Karamarko na Ivanici za Dubrovčane, kojih je preko 10.500 glasalo protiv apartmanizacije Srđa, rekao da se radi o bezumnicima s transparentima koji misle da im je Srđ ostavio ćaća. To je bila izjava kojom je bila prevršena svaka mjera i ja sam javno rekao da zbog svega, jer po meni je prodaja Srđa također izdaja nacionalnih interesa, Karamarka neću podržati. O golfu na Srđu. Projekt na Srđu, koji se službeno zove Športsko-rekreacijski centar s golf igralištima, od samog je početka krinka za gradnju preko 400 apartmana, 200 i više vila i nekoliko hotela. Je li to onda Športsko-rekreacijski centar za Dubrovčane? Naravno da nije, nego običan trgovački posao s nekretninama na bogom danoj lokaciji koji služi samo daljnjoj preprodaji. Da stvar bude još alarmantnija, sada ti takozvani investitori traže da grad Dubrovnik plati izgradnju čitave infrastrukture na Srđu. Dakle, sve ceste, pročistače i ostalo. Premda su od samog početka na javnim raspravama govorili da će oni to sve platiti. Da se razumijemo, nismo mi protiv investicija, jer je Srđ doista još jedino mjesto gdje se Dubrovnik može kvalitetno širiti poštujući održive gabarite. Ali smo svakako protiv ovakvih investicija koje su spremne ugroziti naš život u gradu samo zbog nečijeg profita. Uz ovakve činjenice meni je zastrašujuće da SDP, HDZ i HNS u Dubrovniku združenim snagama ovo podržavaju. Osim toga, zbog istog podržavanja ovog projekta Muzej Domovinskog rata u tvrđavi Imperial, koji je trebao biti obnovljen do listopada 2015. stoji i čeka. HDZ, SDP i HNS zbog interesa nekog tamo investitora posredno zaustavljaju obnovu tvrđave i muzeja, usput se javno proklamirajući kao zaštitnici interesa braniteljske populacije. To je toliko sramotno i dvolično da nemam riječi. Što aktualna presuda Višeg upravnog suda znači za sam projekt ili možda i šire? Sud je potvrdio upravo ono što je svakom čestitom građaninu od početka jasno. Da je projekt ovakvih razmjera neprihvatljiv i štetan za Dubrovnik. No mislim da je ova presuda napravila još jedan važan učinak, time što je vratila pitanje Srđa u središnje mjesto pozornosti građana Dubrovnika, ali i šire. Ne radi se ovdje samo o Dubrovniku, ovdje se radi o pitanju općenito investicija i investicijske klime u čitavoj Hrvatskoj. Ono što mi uporno naglašavamo jest činjenica da želimo investicije, ali ne takve investicije koje imaju u osnovi eksploatacija, već one koje prvotno poštuju potrebe lokalne zajednice pa tek onda svoj profit. U normalnom svijetu postoji beskonačno mnogo uspješnih primjera ovakvih odnosa koji donose prosperitet objema stranama. Apartmanizacija Srđa sigurno nije jedan od njih. Srđevce politički protivnici žele prikazati destruktivcima. Jeste li destruktivci? Naravno da nismo. Sjećam se jednog gradonačelnikovog izlaganja u gradskom vijeću kada mu u žaru borbe izletila rečenica da bi se svi oni lijepo dogovorili da nema Srđevaca. Vidite, ono što gledate u gradskom vijeću, u glavnom vijeću unaprijed izrežiran igrokaz kojim je prethodila trgovina ja tebi ovo ti meni ono. I premda se trude javno prikazati da su na različitim linijama odgovorni svojim biračima, u stvarnosti je sve potpuno drugačije. Možete zamisliti kakav je to bio šok kad smo mi, u skladu s našim planom za grad, počeli zahtijevati da o svim krucijalnim odlukama u gradskom vijeću trebaju prethoditi sastanci na kojima ćemo argumentirati svoja stajališta i tražiti najbolja rješenja za Dubrovnik. U tom procesu gradonačelnik je trebao biti koordinator koji bi u suradnji sa svojim upravnim odjelima i klubovima vijećnika iznalazi ono najbolje. A birači bi vidjeli da su njihovi predstavnici aktivni u procesima odlučivanjem, a ne da statiraju preglasani u svojim 4-godišnjim mandatima. U konačnici to je smisao demokracije i pluralizma mišljenja. O lučkom kruzerskom terminalu u Gružu. Pitanje terminala u Gružu je pitanje budućnosti ovoga grada za sljedećih 40 godina. Dakle, nije ovdje samo terminal u pitanju, nego i sve ono što se treba prilagoditi terminalu.
A ono što se treba prilagoditi jesu najprije građani Dubrovnika, a zatim i čitava infrastruktura Dubrovnika. Stoga bih najprije pitao građane Dubrovnika da li zaista žele sljedećih 40 godina svaki dan gledati na tisuće kruzerskih gostiju koji dolaze u jednodnevne obilaske, koji ama baš ničim ne doprinose našoj kvaliteti života i ne stvaraju nikakvu novu vrijednost ovom gradu. Meni se čini da Dubrovnik ne smije srljati u ovakvu odluku jer moramo dobro odvagati što sve gubimo ako dobijemo terminal ovakvih razmjera. Osim ovoga, mi smatramo da upravljanje ovako vrijednim resursom ipak treba doći u ruke Dubrovčana jer postoje institucije koje to mogu obavljati na zadovoljavajući način, a da profit u cijelosti ostane u gradu. Imamo li takozvani treći put nakon 25 godina smjene na vlasti HDZ i SDP duopola? Što to po vama znači za Hrvatsku? To znači jako puno i to iz više razloga. Prvi je taj što je s ovom političkom platformom postalo moguće da lokalne stranke i nezavisne liste koje nikad samostalno ne bi mogle polučiti rezultat na nacionalnoj razini mogu dati svoje predstavnike koji će predstavljati interese svojih lokalnih zajednica. Drugi je razlog taj što lokalne liste bolje percipiraju svoje lokalne probleme, pa se nacionalna politika time može ispravno oblikovati i imati realne uvide o potrebama građana s terena, a ne izmišljati što kome treba, pa im kao u slučaju Dubrovnika uvaliti još jedan Dubrovnik na srđu. Ovaj strogi dualizam vlasti HDZ-a i SDP-a s njihovim satelitima zapravo je samo nastavak onog istog što smo imali prije 90-ih, s tom razlikom da je tada bio aktualan jednopartijski sustav, a sada više partijski. Ovim pojavama MOST-a osim dnevno političke razine ima i karakter političke evolucije u Hrvatskoj i doista mislim da nakon ovih izbora neće biti povratka na staro. Ciljevi Mara Kristića kao saborskog zastupnika, imate li konkretne planove? Pa zapravo imam. To je jedna stvar za koju sam već pokrenuo postupak, a tiče se zakona o izmjenama zakona o lokalnim izborima kojim bi se nakon izglasavanja u Saboru onemogućilo osobama koje su pravomoćno osuđene za zlouporabu položaja i ovlasti i gospodarski kriminal kandidiranje na obavljanje dužnosti u jedinicama lokalne samouprave. Ove bi izmjene zakona bile na neki način logičan nastavak onoga što je napravila MOST-ova ministrica Dubravka Jurlina-Alibegović vezano u izmjene zakona o državnim službenicima gdje se postrožuju kriteriji za prijam i obavljanje državne službe. Vaša poruka za nedjelju? Vjerujem da su procesi demokratizacije u sve mane i vrline ipak krenuli prema naprijed. Na tom putu najprije bi se zahvalio onima koji su ove promjene izborili i koji su poklonili i poklonit će svoje povjerenje novim političkim vjetrovima. Zahvalio bih se i onima koji su se možda našli razočarani, ali htio bih im poručiti da između velikih želja i njihovih ostvarenja dugi neizvjestan put kojeg se nikad ne može unaprijed znati nego ga se mora iskusiti ne odustajući od cilja. Konačno, zahvalio bih se i mladima koji će izaći na izbore jer bez obzira na njihov osobni izbor u nedjelju bez njih sve ovo ne bi imalo smisla. Ukoliko u MOST-u i listi Srđ je grad prepoznajete ove promjene, poklonite nam povjerenje. Hvala. Poštovani građani grada Dubrovnika, Dubrovačko-neretvanske županije, poštovani birači u 10. izbornoj jedinici. Zahvaljujući vašem povjerenju imao sam priliku biti zastupnik MOST-a u Hrvatskom saboru. Vjerujem da sam bio vaš glas u Hrvatskom saboru. Pred nama je nedjelja. Dolaze izbori. Izbori koji su izazvali oni koji su ovih 20 i više godina pokazali da im je Hrvatska u džepu, a ne u srcu. Sa vaših 300.000 glasova zaštitili smo nacionalne interese. Birajte promjene. Birajte MOST. Hvala.